Nakon sabora Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević održanog 13. prosinca 2014. godine u Zadru, a sukladno statutu stranke u tijeku su unutar stranački izbori. U skladu s tim u Vinkovcima je sinoć izabrano novo županijsko, ali i vodstvo Vinkovačke podružnice. Tijekom reizbora županijskog vijeća Vukovarsko-srijemske županije Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević, 86 izaslanika pružilo je jednoglasnu potporu dosadašnjem predsjedniku Tomislavu Đanku, dok su za dopredsjednike izabrani Hrvoje Niče i Ivan Vladić. Istom zgodom zacrtane su načelne odrednice stranačkog djelovanja u budućem razdoblju. Propagirati Hrvatsku stranku prava dr. Ante Starčević, propagirati njene vrijednosti, propagirati znači djela i život Ante Starčevića, gospodina pokojnog našeg prvog predsjednika gospodina Franje Tuđmana i gospodina Stjepana Radića. Održan je izbor Vinkovačke podružnice gdje je povjerenje stranačkih izaslanika za mjesto predsjednika podružnice Vinkovci dobio Aladar Spajić, ujedno je predsjednik kluba vijećnika u Gradskom vijeću Vinkovaca. Za dopredsjednike su pak izabrani Ivica Tekić i Tomislav Miličević. Od novoizabranih se očekuje predani rad na terenu, dizanje rejtinga stranke, omasovljenje pravaškog pokreta. Ono što nas uvijek pravaše vodi, to je vjera u Boga, domoljublje i čovjekoljublje. Unutar stranački izbori tek su uvertira za programsku konvenciju stranke koja će 28. veljače biti održana u Zagrebu. Gdje ćemo predstaviti 10 ključnih točaka našeg programa za rješenje izlaska iz krize u kojoj se nalazi Republika Hrvatska već 6. godinu za redom. Tepeš je ovom zgodom dao i punu potporu novo izabranom županijskom vijeću i Vinkovačkoj podružnici, ističući neizbrisiv značaj pravaštva kako na istoku Hrvatske, tako i u cjelokupnom hrvatskom biću.